a slatkice prelaze cestu. Hi people, dobrodošli u moj novi vlog. Zašto me nije bilo? Nije me bilo zato što sam živjela u sauni i sada napokon krajem oktobra mislim da se mogu vratiti snimanju zato što je temperatura podnošljivija i ne osjećam se konstantno iscrpljeno. Oni koji su živjeli u ovom dijelu svijeta, u Aziji, znaju koliko ovo vrijeme iscrpljuće, a problem konkretno ovog mjesta gdje ja živim je to što je i more udaljeno preko 1000 km, planine su isto udaljene i onda je ovo neko područje koje je na nekom suhom tlu koji ima malo padavina, vrlo malo, nema vjetra, nema ništa, a vlažnost zraka je jako visoka. Tako da zapravo 24 sata dnevno od maja do oktobra živiš u sauni. I konstantno se znojiš, bez obzira na klimu, na sve ti se konstantno znojiš, ako ćeš da kuhaš, ako ćeš nešto da čistiš i osjećaš se uvijek nekako umorno i iscrpljeno. Sad je evo kraj oktobra, temperature su napokon podnošljivije. Podnošljivije znači da dnevna bude 31, maksimalno 32, ali ujutru je recimo 18 do 20 i navečer, što je divno, znači zima bi ovdje bila idealna, ali ima jedan drugi problem, a to je zagađenost zraka. Tako da čim temperature malo padnu, znači da zagađenost zraka raste, tako da normalna zagađenost zraka neka u svijetu su gdje od 0 do 50 i nekih mjernih jedinica, ovdje je već sad u oktobru preko 400 ujutru i navečer, u toku dana je 300 i nešto, znači stvarno je zagađeno i ti kad izađeš ti vidiš da je zrak nije za disanje. Vidiš taj smog, smeta ti očima, smeta ti dišeš i ja se čudim uvijek kako ova djeca, a snimit ću vam, igraju se vani, ovi ljudi trče, šetaju, to mi je prefamozno kako ili ne primjećuju, nisu svjesni, ali kako nisu svjesni kad je stvarno vidi se, ili se pravi da je to hajde ok, proće. Meni užasno smeta i tako da mi je žao mi je zato što napokon kad izađeš iz ljeta koje je nepodnošljivo, obraduješ se jer misliš da možeš napokon izaći vani, da prošetaš, da bilo šta, u suštini ne možeš zato što je toliko zagađeno. Ali evo, mi danas idemo u neki wildlife park, safari, ali mislim da je to obični zoološki vrt. Mi idemo čisto jer ima tamo neke prirode, ima nekog drveća, ima se gdje prošetati, idemo čisto da bi proveli par sati među drvećem i idemo zato što nam je stvarno blizu jer inače sve je predaleko i gdje god da kreneš gubiš pola dana dok odeš i dok se vratiš i često mi se ne ide nigdje baš zato što izgubim cijeli dan samo da bi otišla negdje i vratila se. Tako da vodim vas vjerovatno sa sobom, vjerovatno ću nešto snimiti iz tog parka, zoološkog vrta. I idemo. Izlazim ja sad iz spavače i šok. Vidim ovog novog stanara, novog starog stanara, jer svako malo uđe neki gušter kojeg mi nekako izbacimo i možda je ovo onaj isti koji je bio ovdje prije 3 mjeseca, 2 mjeseca. Ne znam je li oni uopšte žive toliko dugo. Nebitno, uglavnom ogroman je gušter i sad živi s nama. A slatkice prelaze cestu. Ali gledaj puta. Ovo je zvaničan put. Ako smo mi dobro našli. Ako je ovo cesta, ja sam zmaj. Nije do
Našli smo gdje je to, ali iskreno da vam kažem, čini mi se da je ljepše ono gdje smo bili zalutali nego ovdje gdje smo došli. Lijepo je jer je veliko, ali zapravo to je zamišljeno kao safari. Ali ima dosta smeća, ekskurzija, dječjih koji dođu organizovano i ostave sve smeće iza sebe i odu. To smo sve usput vidjeli. Sad idemo da vidimo neke životinje, mada nismo radi životinja došli naravno. Ali eto, ovdje je bar mirno. Stavila sam ovu kapu da mi sunce ne ide u oči, tako da možda ne vidite. Ovo nije loše, zamišljeno je kao safari i idete, vozite se i kao stanete da vidite neke životinje. Mi nismo došli uopšte zbog toga, mi smo očekivali da ćemo negdje šetati. Tako da idemo sad naći neko mjesto za šetnju. Zapravo već šetamo, ali idemo naći možda neko mjesto fino za sjesti. Mada ću vam sad snimiti koja je gužva na određenim mjestima, sa djecom, sa porodicama. Tamo se nešto snima, neki film. What did you say? Oh, it's aviary. Ah. Dinosaurs. Dinosaurs. You think there are some birds there in that? Eno nekih životinjica. Tamo neka djeca igraju kriket. Mislim, lijepo je, jer je veliki prostor, samo je problem. Danas je 29. oktobar, vanje je 30 stepeni, sad je 3:30 popodne, osjeti se da je zimski dan i dan je kratak. I odmah je zagađeno, već se sad osjeti se u zraku, čak zrak smrdi. Osjeti se ti neki izduvni gasovi kao da nešto gori. I poslijepodne, poslije recimo 5-6 će biti još gore kad sunce zađe, a sunce zađe 5:20 nešto, 5:30 i tad će biti nepodnošljivo. Tako da mi vjerojatno idemo prije 5:30. Cute. Ovo je, pretpostavljam, školski izlet. Wanna see who will win. Wait. Are they starting? All girls. Come on, girls. Start. Oh, I thought this kid was ovdje gdje god ima neka voda, neki nešto, evo kao ova bara, stajača voda, oni naprave neke aktivnosti vodene. O smeću sam govorila. Svako donese svoje smeće i ostavi, nažalost.
Ovdje se može slikati sa papagajem, sa pticama. Mislim da ima i da se sa zmijom negdje slikali. Ne bi ni sa zmijom, ni sa papagajem. Smeće, gdje god ima malo više ljudi, tu je smeće. A ova je zona baš puna ljudi i nekih kao aktivnosti. Našli smo neku životinju sad kad nas vode. I think he's dangerous. He's going. Mi smo ostavili auto jer smo htjeli prošetati, a vidim da svi ljudi zapravo idu s autom. I tako gledaju ovih životinja. Blanket of this. Yeah, such a furry neck. Soft. And those feathers, look how strange. Such a strange bird. Zaključili smo sad da je lijepo je doći ovdje upravo zbog ove šetnje. Ne zbog ovog nazovi safari iskustva, nego ima ovdje dosta kilometara da se prošeta, tako da je stvarno fino. Pogotovo sad u zalazak sunca. Evo snacks. Ovo sam ja pravila od gurmi, badema, oraha i tako dalje. I ovo nam je pogled. You're too at the. Safan je hranio ove vrane i sad su sve došle i sad će nas napast. What's this? Crow City? Are you serious? Toliko ih je došlo. Stop feeding them. Dan je tako kratak, tako da večevo idemo. Sradili samo da vidimo ove neke životinjice. I odlučili smo opet ćemo doći, ne zbog životinja, ne zbog safarija, nego lijepo je prošetati ovdje stvarno. Došli smo da vidimo zmije. Ovo je Safan insistirao da vidimo zmije. Black Cobra. Ova otrovna. सारा दिन से खड़ा है कोई
Sure. I ružna je. Meni su sve ružne. Ali sve jedna. I on je tamo na drvetu. He's shedding his skin. Ooh. He's not scared. Oh, tako su ružne. Oh, this is black cobra. So how they don't bite him? Ask him. It's their trainer. Ask him when he goes out. There's a frog. Yeah, they eat it. They Yeah, will eat him. ask him how they don't bite him. Yeah. Ask him. Ask him. Look at the skin. Bye snakes.